Koliko je bitno voditi brigu o sustavu vodoopskrbe i odvodnje, svako malo govore slike iz Hrvatske metropole u koje pucanje cijevi gotovo pak svakodnevica. U Osiku se takav scenarij rijetko ili gotovo uopće ne događa. Između ostaloga, zahvaljujući projektima rekonstrukcije postojećih i izgradnje novih kilometara mreže. Jedan takav nazvan projekt Osik 4 s realizacijom kreće početkom srpnja, a u gradskoj supravi upravi potpisani i uručeni ugovori izvođačima radova. Projekt je to vrijedan 21,8% milijuna eura kojim će grad Osijek dobiti novu i rekonstruiranu vodovodnu i kanalizacijsku mrežu govorimo o 30 km nove i rekonstruirane mreže a gubici u sustavu će se smanjiti za čak 25% posto kad ovaj projekt završi ugradit će se daljinsko očitavanje vodomjera i povećati sigurnost u vodoopskrbi i odvodnji poboljšanu uslugu će direktno na taj način osjetiti čak sedampet tisuća naših sugrađana projekt se sastoji od šest elemenata pet su radovi i jedan nadzor kada govorimo o rekonstrukciji vodovodne mreže, vodoopskrbne mreže, ona iznosi 18,1 km, kada govorimo o rekonstrukciji sustava odvodnje, ona je 3,7 km, a izgradnja nove vodoopskrbne mreže je 4,3 km i sustav odvodnje 1,15. Ono što će nam, evo kao što je gradonačelnik rekao, to će nam ovoga još na neki način napraviti našu uslugu prema našim korisnicima još kvalitetnijom i pouzdanijom. Projekt obuhvaća sljedeće ulice Gundulićevu, Vukovarsku, Stepinčevu, Sljemensku, Kolodvorsku i Kapelsku te dio Višnjevica a upravo iz Višnjevca će i krenuti radovi početkom srpnja, o čemu su građani već dobili obavijest uz račune za vodovodne usluge. Kada govorimo o Gundulićevoj ulici koja se sastoji iz tri elementa, odnosno tri faze, znači tamo imamo tri posebna ugovora i kada govorimo o Sljemenskoj ulici, Kolodvorskoj i Kapelskoj, oni su svi duži napraviti elaborat prometa koji će biti usaglašen sa, sa prometnom situacijom, regulacijom koja je sada u gradu. Ja bi iskoristio ovu pri i zamolio bi sve sugrađane na strpljenje. Naravno da ćemo osigurati ovoga alternativne pravce kretanja. U protekle dvije godine rekonstruirana su 8,4 km vodoopskrbne te 3,4 kanalizacijske mreže, što je koštalo 7,7 milijuna eura. U Osijeku gradimo najmoderniji i najkompleksniji pročistač otpadnih voda u Hrvatskoj. Trenutačno smo u fazi probnog rada, koliko su me i predsjednik i član uprave voda da izvijestili, to ide u istinu jako dobro. Vrijednost tog pročistača otpadnih voda je 37,8 milijuna eura. Od čega iz kohezijskog fonda se financira sa 73%, 10% je iz državnog proračuna, 10% su Hrvatske vode, te 7% su Grad Osijek i općina Čepin. Spomenuta gotovo 22 milijuna eura kolika je vrijednost ovoga projekta, osigurano je preko nacionalnog plana oporavka i otpornosti na način da 80% dolazi iz Europske unije, a po 10% financiraju Hrvatske vode i Vodovod Osijek.